Dobro je svježe danas. Ovdje će otopiti toku dana. Prva destinacija, ovaj vidi kada se ovdje. Čaplje. Dobar uspon ovdje. Mora se lagano pogledati.
vi čak bude imao vremena danas na onaj špic da se popinje. Se traži neku dobru sliku da uhvatim, ali ne mogu da ožbunim. Ništa. Ako se otvori negdje pogled, slikat ću sliku. Odličan spust. Štrog je lijepo. Десно. Мисля, добро место. А има и отличен поглед.
obavezan put. Može bi sad da mogu ospustiti do jezera. Sve kad sam tu već. Neću se ovdje močvara. Par krava, pasi, to je to. A ne veze, bilo bi mi žao da nisam sišao. Koliko mi droper fali. Ovako stalno stani, spusti sit pa digni. Kiša brano. Prvo bitno sam ucrtao da idem preko Svitave. Ali ako tiče na ovaj vrh, mislim da mi se više isplati preko Boljuna. Evo onaj put kad smo išli sa Boljuna na Svitavu. Neću se pratiti put. Idem preko Boljuna pa ću gore. Sad navodno ovdje ima prečica neka iz ovog sela Podosoj do Zaušja. Ali po satelitskoj karti ne vidi se nikak put. Moglo bi mi uštediti neki 15-20 km to, ali ne bi da riskiram. Možda bi sad ovdje mogu vidjeti put. Mamo će da bi ga gurao ili nosio na leđima. Kako je vrijeme još jedno? Ne vjerujem da ima put. Navodno su i dva skretanja bilo prema desne, a to ništa nisam vidio. Evo skretanje za Boljune. Ova zanima kako izgleda i nekropole Boljuni 1 i 2, imate video na YouTube kanalu. Lijevo stolac, desno Svitava.
I onda tek tamo vrha. Sad moram skroz kružiti ovako okolnim putem. Ostaje ovaj vjetar puhat ovako, a ne vjerujem da ću drona moći dignuti na vrhu. Vrijedi li se spuštit više? Mislim da nije ovo veze, gubi na visini. Trebam se vratit pa popet opet. Mislim da znam gdje sam pogrešno skrenuo. Ja sam ovdje pogriješio skretanje. Sad vam ovdje vamo nema puta.
vjerovatno se ovdje isključuje. Nema ova snage za ovo. Ovo se strmije i strmije. Kojim putem? Ajde sam. Fuck, mine. Bolje da sam na putem, da. Sreća pa nisam ovim donjim putem, što nisam ni znao da je miniran. Ovdje je bunker. Vjerojatno da mi nervi označavali. Ne, imam još 20 metara. Nije mi ni malo se jedno hodat ovdje. Predobar pogled. Vrijeme ići, hoće i vjetar dobro probijati. Dobro.
E sad me strmi divlje. Jednom se neki jak vjetar digao. Išao bi pravo, ali ima i ona tri tunela. Kune šiš miša, ne želim to proživljavati. Još to je mušica. Sve je dobilo prijeć ovaj most.